planirate li ikad promijeniti svoj fokus? Serija Grad, u stvari sam počeo nekako sa početcima, ajmo reći kad sam prvu neku digitalnu kameru imao, prije sam naravno radio isključivo na film. I nekako mi je to bilo zgodno da mi je taj medij digitalne fotografije, kako se odmah moglo i vidjeti i tako dalje, imao sam osjećaj da je to poput nekakvog slikovnog notesa. Nekako sam slobodnije bilježio nego kad se prije što sam radio na film i tako dalje. Ali ipak je drugačije s obzirom i na film. I film donosi nešto da se drugčije naprosto razmišlja. Pa tako da je, evo, tako da me u stvari ovo me možda čak na neki način oslobodilo. Ne. Sad ću spomenuti riječ koju često spominjem ovako u ovim situacijama, to je dokolica. Ne. Znači, kad nemam ono točku A, točku B gdje moram negdje otići i tako dalje, onda stvari ne precipiram, idem za nekim ciljem. A kad sam recimo u nekakvom, ajmo reći u nekakvoj kod okolici, onda nekako senzibilitet i sve se malo se onako finiji, spreman sam vidjeti i percipirati i zagledati nešto pored čega bi najčešće i prošao. I najčešće mi tako i prolazimo pored puno nekih u stvari možda i jako zanimljivih stvari, ali naprosto nije nam to u fokusu, nije nam u percepciji i tako dalje. Tako da to niz tih fotografija one nisu povezane ičim osim što su u gradu. Jel? Što se, a zašto grad? Grad je mjesto u kojem ja ipak živim. Ne? Znači, grad kao pojam, kao mjesto, urbano mjesto gdje žive ljudi. Ja? I često puta tu isto ima, ajmo reći, nešto, kao nema ljudi, ali tu su posljedice koje ljudi ostavljaju, nekakve stvari ostaju za njih i nekakva rješenja koja su meni zanimljiva, a onda kad se fotografira, kad se stavi u taj kadar i na fotografiju, onda je to počmu i neko ko u stvari, i nije to nekako osjeti da je to nešto kao važno, jel? Pa onda isto gledaju na jedan drugi način, što bi možda prošli isto tako, pored toga, nezainteresirano, recimo. U stvari, izbjegavam koristiti ili ekstremne široke kuteve ili teleobjektive, jer ja kao neko ko promatra i ko gleda, zapaža ovako kako jesam. Znači, hodam ulicom iz moje visine i ako nešto primijetim negdje gdje se nalazi nešto, recimo na trećem katu, tako i snimim, tako da će i ako će to ući u nekakav izbor, onda dajem i promatraču koji gleda tu fotografiju da isto nađe kao i ja. Tako da što ne volim puno nositi inače, osim kad moram, kad sam ono nekakvoj baš profesionalnoj ulozi. Ne. Ovu izložbu je trebao raditi Toni Horvatić. Izložba naravno da je posvećena njemu, jednom predivnom čovjeku. Planirate li ikad promijeniti svoj fokus što se tiče grada?